Poštovani prijatelji, lijepi pozdrav iz općine Ravna Gora iz Primorsko-goranske županije. Ova lijepa općina u srcu prirode ima oko 2000 stanovnika. Iza mene se nalazi prekrasna crkva Svete Terezije Avilske, a nedaleko odavde u staroj Sušici nalazi se jedan prekrasan frankopanski dvorac. Ova općina je jedna turistička općina. Ovdje možete voziti bicikl, možete zimi skijati, možete pješačiti, možete uživati također i u ljetnim danima u osvježenju koje nam donosi ova primorska goranska klima. Ja vas sve lijepo pozdravljam iz ove prekrasne općine i do skorog viđenja u Ravnoj Gori. Lijep pozdrav!